veliko mi je zadovoljstvo bilo danas ugostiti gradonačelnika našeg glavnog grada Zagreba, gospodina Tomislava Tomaševića, sa svojim suradnicama i suradnicima, upoznati ga sa potencijalom gospodarstva Krapinsko-zagorske županije, o strateškim projektima Krapinsko-zagorske županije, vizije razvoja Krapinsko-zagorske županije, planom razvoja i master planom turizma, našim projektima koji želimo financirati iz mehanizma za oporavak i otpornost i novu financijsku omotnicu, ali isto tako naše projekte, naše programe koje smo predvidjeli i želimo financirati iz ITU mehanizma grada Zagreba, a isto tako podijeliti sa gradonačelnikom našu viziju integriranog prijevoza grada Zagreba, Zagrebačke županije i Krapinsko-zagorske županije i još dodatno potaknuti suradnju između našeg poduzetničkog centra i Zicera, naše razvojne agencije i razvojne agencije grada Zagreba, a sve u svrhu toga da budemo što učinkoviti u povlačenju sredstava iz europskih fondova i provedbi konkretnih projekata koji su namijenjeni što boljem životu ljudi koji žive sa jedne i druge strane Medvednice. Ne treba govoriti koliko je grad Zagreb bitan za Krapinsko-zagorsku županiju. 12.500 ljudi dnevno migrira na posao u grad Zagreb. Na desetke naših poduzetnika i obrtnika dnevno odlazi u Zagreb obavljati i nuditi svoje poslove i usluge, a najveći broj turista, znači u dolascima i noćenjima, je sa područja grada Zagreba.